Hvala vam svima što ste došli na konferenciju za medije u ime Kluba Mosta. Govorit ću o tome zašto francuska udruženja poljoprivrednika, točnije uzgajivača piletine, se bune i šalju prosvjedne note na Europsku uniju, odnosno Europsku komisiju u vezi izgradnje megafarme na području Banovine, točnije područje Siska, dok kod nas pretežito je neki, ne znam, zavjet šutnje. Pa u uvodu svi hrvatski proizvođači, mi vam godišnje proizvedemo 40 milijuna komada pilića. Piletine inače imamo za sve naše potrebe i mi smo potpuno samodostatni kada pričamo o proizvodnji svježe piletine. A sada se dopušta u Hrvatskoj gradnja megafarmi preko 8 milijuna pilića, zato jer vam u jednoj godini je 7 ciklusa se radi proizvodnje pilića i ona prelazi negdje oko 60 milijuna pilića će raditi samo ukrajinski tajkuni. Dakle, s tim su dovedeni u potpuno gašenje naši OPG-ovci i hrvatski proizvođači piletine. I sad je legitimno pitanje kome odgovara da se uništavaju naši OPG-ovci, naši proizvođači, da se zapošljavaju obespravljeni Nepalci. Ovo nije pretpostavka, budući da Francuzi su jasno rekli da poslovanje tajkuna ukrajinskih je takvo da uvijek zapošljavaju najjeftiniju radnu snagu i onda imaju najjeftiniju piletinu koja vam je otprilike 30% jeftinija od poljske piletine. I ona je u rangu piletine s Tajlanda i Brazila. I sad vi imate situaciju da Avlon, francusko udruženje proizvođača, dakle piletine, piše prosvjedne note i kaže da se dovodi u ugrozu uopće, dakle, proizvodnja piletine na području cijele Europske unije od megafarmi koji se grade na tlu Republike Hrvatske. Isto tako, ono što je važno, ta piletina vam je prepuna antibiotika, ona nije zdrava. Vi imate 200 farmi u kojima će biti 8 milijuna pilića. Dakle, to je katastrofa. Inače je golemo povećanje izvoza ukrajinskog mesa peradi u EU 2021. samo da bude jasnije 90.000 tona, a 2023. Je prešlo 200.000 tona. Rast svaki dan, dakle svaki tjedan ide i dalje rast. Izgradnja megafarmi je protivna ekologiji, protivna je zdravlju ljudi, jer takva količina pilića na tom prostoru zahtjeva uporabu antibiotika. U medijima se nije pisalo, ali ne vašom krivnjom, nego niste ni znali da od prve lokacije se odustalo, zato jer stručnjaci koji su radili studije o otpadnim vodama na prvoj lokaciji nisu mogli odgovoriti zahtjevnosti i količini otpadnih voda i svega što bi dolazilo od te megafarme, onda se odustalo i sad će se priključiti vrlo vjerojatno na sustav kanalizacijskih i otpadnih voda grada Siska. Ukrajinski tajkun Juri Kosjuk, on je vlasnik famozne tvrtke, ušao je s njom MHP na hrvatsko tržište, a isto je zanimljivo da je povukao od europskih fondova 400 milijuna eura do konkretno ove gradnje. I zato se tu Francuzi bune, oni čak su slali notu Europskoj komisiji da ne dopusti više povlačenje sredstava ovom ukrajinskom tajkunu u pogledu gradnje megafarme na tlu Republike Hrvatske. Andrij Matijuk nama isto poznat, ali nije poznat po hrani, nego po carstvu kladionica koje širi po Hrvatskoj, a peradarsku tvrtku već je osnovao, dakle Petrinja Chicken Company i hrvatski Hrvatski peradari nisu optimistični i jedino u medijima smo čuli predsjednika odbora za peradarstvo Hrvatske poljoprivredne komore, gospodina Dražena Čurilu, koji je vlasnik peradarske tvrtke Luneta, i čovjek je rekao da on uopće ne vidi budućnost u Hrvatskoj peradarstva nakon što se ovo dogodi, jer rekao sam na početku, ako znamo da svi hrvatski proizvođači piletine proizvedu 40 milijuna pilića godišnje, a sad dolazi čovjek koji će proizvoditi više od 60 milijuna, matematika je tu jasna. Ono što posebno boli, da svježe pileće meso je jedan od rijetkih proizvoda gdje je Hrvatska potpuno samodostatna. Dakle, mi smo proizvodili dovoljno svježe piletine za sve hrvatske potrebe, a čak smo jedan dio izvozili. Tov pilića je prilično ekološki problematičan. Inače je to najnečistiji oblik stočarske proizvodnje. Dok imamo govedarstvo, kozarstvo, ovčarstvo, oni se nazivaju ekološki poboljšivači. Ali uzgoj intenzivnog peradarstva šteti, dakle, ekologiji i cijelom ekološkom sustavu. I zato pametne države imaju peradi samo onoliko koliko im treba. To bi trebao biti naš cilj, da imamo dovoljno peradi, da ona bude kvalitetna, da imamo velike i male zaokružene cikluse, samodostatnost. A ne da nam bude u interesu neke nove farme za tov pilića, a pogotovo ne neke mega farme. Dakle, ovom milijarderu Ukrajincu novac je jedino isključivo važan. Ako dođe do nekih poremeća na tržištu, a dolazi, ne znam jeste li upoznati, na primjer, da jedna od najvećih danskih tvrtki mega farme uzgoja krmača u Kini, imali su preko 30.000 samo krmača, dakle na jednom mjestu. Nakon nekoliko godina propala je i izgubili su $80 milijuna investicije. Dakle, pa možemo li s toga izvući pouku da ne idemo nikakve gradnje mega farmi, nego da se orijentiramo malim OPG-ovcima, srednjim proizvođačima koji bi trebali biti stup i kičma našeg na koncu i društva. Zanimljivo da Ukrajinac ova jedan i drugi nisu mogli svoje mega farme napraviti, na primjer, u Austriji. Nisu mogli u Švicarskoj, ali u Hrvatskoj im se daje prostora, zato jer Hrvatska nema nikakvu viziju i strategiju razvoja svojih proizvođača zdrave hrane. Dakle, da zaključim, francuska peradarska udruženja upozoravaju Europsku uniju, zato sam dao ovaj tekst iza, kopirani tekst, tako da možete pogledati u izvorniku gdje se Francuzi bune i protestiraju na gradnju mega farmi u Republici Hrvatskoj. Te farme nisu ekološke, nisu zdrave za ljude, ruše cijenu piletine, dovode u ugrozu, pazite, Francuzi kažu francuski prehrambeni suverenitet, da će dovesti gradnja farma ovdje, a kod nas nitko se ne buni, niko ničemu ne govori, je li vrlo zanimljivo. Dakle, Francuzi se bune, brinu se za svoju poziciju jer neko gradi mega farme u Hrvatskoj, a u Hrvatskoj ekipa šuti. Dakle, ne mogu se oteti dojmu da vladajući šute, smješkaju se dok im pred očima kao luja dolazi konačno uništenje hrvatskih proizvođača piletine i zato stvarno ovim putem javno apeliram na gospodina ministra Josipa Dabru, to je njegov resor, on je ministar poljoprivrede i ja ga molim da učini sve što može, da zaštiti naše gospodarstvo, da zaštiti naše proizvođače svježe piletine, jer nije ovdje priča samo ekonomska, tu je i demografska priča. Svi ti ljudi koji proizvode piletinu i koji su pretežito po našim ruralnim područjima, ako stave ključ u bravu, a prema svemu sudeći stavit će, otići će iz Hrvatske još nekoliko tisuća ljudi. Dakle, nema smisla da se pogoduje stranim tajkunima, koji onda zapošljavaju obespravljene Nepalce, proizvode nezdravu i jeftinu piletinu, a pritom naše ljude se guši i dovodi ih se da zatvaraju svoje poslovanje. Evo, toliko od mene.